plaća za dostojanstven život. Pa može li netko biti protiv toga? SDP ne može i predlažemo takav zakon u ovom Saboru. Ali vidimo neki zastupnici iz Hrvatske u Europskom parlamentu mogu. Jedino im možemo to tolerirati ako stvarno nisu znali što rade. Jer minimalna plaća ne može ići ispod praga siromaštva da bi čovjek mogao dostojanstveno živjeti. Reguliranje prava roditelja i rodiljnog dopusta. Pa gdje je ona politika koju je HDZ zagovarao i Vlada u kampanji? Obitelj, odgoj, majka mora biti sa djetetom. Zaboravili smo. Ili još jedno nevjerodostojno obećanje uz onih 7 koje je ponudio MOST. Prema tome, ovo su izuzetno važna pitanja. Ja mogu shvatiti da premijer nije u njih bio upućen jer ima previše pitanja koje nas okružuju dnevno i nadam se da će njegov odgovor gospodinu kolegi Hajdukoviću, vjerujem u pisanoj formi, upravo ispraviti ove sve devijacije koje smo mi danas tijekom rasprave spomenuli. Hvala lijepo. Zahvaljujem kolegi Klisoviću na odgovoru.